Zahvaljujem potpredsjedniče Sabora, uvaženi državni tajniče sa suradnikom. Evo pred nama je Zakon o lovstvu, Konačni prijedlog Zakona o lovstvu i prije nego što počnem nešto više o toj temi želio bih još jednom zapravo naglasiti definiciju lovstva, odnosno lovstva kao djelatnosti koja obuhvaća uzgoj, zaštitu, korištenje i lov divljači. Ovo korištenje i lov divljači nalazi se na posljednjem mjestu i razlog iz kojeg ovo govorim je česta, ajmo reći, negativna percepcija i u javnosti, pa čak i danas u ovoj saborskoj raspravi lovaca i općenito lovstva koji se maltene ponekad doživljava kao skupinu ljudi koji lutaju šumama i pucaju praktički na sve živo što se miče. Ponovit ću još jednom, uzgoj, zaštita i na kraju je tek korištenje i lov divljači. Prije nego se dotaknem i samoga zakona, vezano na ovo ranije, podsjetio bih na još nekoliko činjenica, konkretno koje su vezane uz kraj iz kojeg dolazim, Ogulinski kraj, ali mislim da je situacija slična, ako ne gotovo identična i u cijeloj Republici Hrvatskoj. Naime, naglasio bih da su upravo lovci bili među prvima koji su se organizirano stavili u službu obrane Republike Hrvatske. Prvi dobrovoljački odredi, prve takozvane seoske straže bile su formirane upravo od lovaca. Čak i ovim današnjim mirnodopskim uvjetima lovci su prvi ti koji priskaču u pomoć. Imali smo priliku vidjeti i kod katastrofalnih poplava na ogulinskom području prošle godine. Upravo su lovci bili među prvima sa 100-tinjak svojih članova koji su pomagali ugroženome i poplavljenome stanovništvu. Slično je bilo i kod velikih količina snijega kada su jedini lovci bili koji su čistili putove do lovišta, prihranjivali divljača, mnoge druge udruge, skupine građana koji su vrlo često najglasnije u kritikama, nije ih bilo niti blizu. Međutim, ajmo se vratiti sada i samom zakonskom prijedlogu, iako je već dosta toga rečeno danas i u raspravi i ne želim se previše ponavljati, ipak bi naglasio da je svaki pomak na bolje prema jednom jasnijem i organiziranijem lovstvu ima zapravo multiplicirajući učinak i ima benefiti i koristi osobito u ruralnim sredinama gdje zapravo kroz lovstvo ne možemo gledati samo kao pojam lova, on je puno širi nego već i kroz mogućnosti raznorazne u turizmu i gospodarstvu gdje zapravo u ovim našim manjim sredinama, u ruralnim područjima zapravo svaki prodani obrok više, svaki iznajmljeni ležaj više predstavlja mnogostruku korist za naše stanovništvo. Po meni možda i najznačajnija stvar u ovom zakonu je pitanje šteta, vječito pitanje oko kojega lomimo koplja već godinama i vjerojatno ćemo lomiti koplja i u buduće jer je vrlo teško uskladiti sve zainteresirane strane da budu zadovoljne bilo kakvim zakonskim prijedlogom, osobito ovdje kada govorimo o lovcima, o lovoovlaštenicima, odnosno i poljoprivrednicima sa druge strane. Ipak rješenje na način da se 50% sredstava od naknade za pravo lova vraća kroz ministarstvo, između ostalog i za osiguranje lovišta i naknadu šteta, ipak na jedan način zapravo rasterećuje lovačka društva i daje im dodatnu sigurnost u njihovom budućem postojanju u odnosu na onu situaciju koju smo imali do sada. Ali o tome smo već dosta razgovarali danas i dosta je toga rečeno pa se ne bih ponavljao i duljio. Iskoristio bih priliku dok je s nama i državni tajnik da prokomentiramo možda i nekoliko nedoumica riješimo koje su vezane u samom zakonu, a i istina već smo i imali prilike čuti nešto više o tome. Nadovezao bi se također na članak 59. u kojem se navodi da je lovoovlaštenik dužan imati lovnika. Lovnik mora posjedovati iskaznicu koju izdaje Hrvatski lovački savez, a osposobljavanje lovnika provodi Hrvatski lovački savez. E sad, vezano uz to osposobljavanje, možda je malo nejasno napisano ili možda ja nedovoljno dobro to razumijem, pa možda malo da pojasnimo. Sam način osposobljavanja lovnika, da li ga vrši Hrvatski lovački savez ili lovačko učilište po odabiru saveza. Ako je riječ o učilištu, smatram da ne bi bilo loše proširiti tu ovlast zapravo osposobljavanja lovnika na sva ostala lovačka učilišta, ako se ne varam 16 ili 17 na području Republike Hrvatske, upravo iz razloga u prvom redu smanjivanja troškova. Znači ili će pojedinci morati putovati u Zagreb u Hrvatski lovački savez, polagati to osposobljavanje za lovnika ili će savez morati to organizirati na izdvojenim lokacijama gdje opet dodatno rastu troškovi jer mora organizirati i zadovoljiti zakonske kriterije po pitanju učionica, opreme učionica i sličnih kriterija. I također
kad već uvodimo pojam lovnika u sam zakonski prijedlog, nameće se pitanje da li sada taj lovnik preuzima odgovornost za provođenje lova ili i dalje nam ostaje lovoovlaštenik koji je odgovoran za lov, odnosno u ovom slučaju, u slučaju udruge, to je predsjednik lovačkoga društva. Također vezano uz lovnika imamo članak 24. gdje u stavku 4. se navodi za što je sve lovozakupnik dužan osigurati, odnosno što je dužan imati. Jednako tako u članku 36. u stavku 6. navodi se što je sve koncesionar dužan imati. I opet nam u ova oba dva članka zapravo nedostaje taj lovnik. Da li ga moraju imati, ne moraju ga imati, tu se to ne navodi. Jednako tako članak 35. definira da se na državnim lovištima većim od 10.000 hektara koncesija lova daje na rok do 30 godina. Pitanje koje smo dobili, koje se postavlja zašto samo na većim od 10.000 hektara, šta je s onima koji su manja, odnosno koja imaju primjerice 9.900 hektara i slično. Također osobito bi se nadovezao na članak 9. odnosno na vrste koje su definirane kao divljač. Između ova dva čitanja sa popisa divljači nestaje, odnosno izostavljen je veliki vranac, odnosno kormoran kako ga običavamo nazvati. I nemojte me krivo shvatiti, nisam protiv zaštite životinja, osobito velikoga vranca, ali ponovit ću jedno pitanje koje se često postavlja, tko će samu prirodu zaštititi od zaštitara prirode? Naime, tko će zaštititi i konačno moju Dobru, moju Tounjčicu, rijeku Kupu ili mnoge druge salmonidne vode od velikog vranca, odnosno od kormorana? Tko će zaštititi potočnu pastrvu i mnoge druge autohtone, pa čak u nekim slučajevima i endemske riblje vrste? Na ovakvim vodotocima se pojavom jedne obitelji velikoga vranca ili ne daj Bože čitavih kolonija u vrlo kratkom roku dolazi do pustošenja kompletnoga ribljega fonda i tada nam je uzalud trud i ribiča i ribolovnih društava i ribočuvara koji vode računa o tim vodama, kada nam jedan zakonom zaštićeni krivolovac zapravo napravi veliku štetu u samo nekoliko mjeseci. O štetama na ribnjacima, na ribnjačkim površinama neću niti govoriti jer su iznimno velike. Zato i ovaj put apeliram i na ministarstvo da što prije iznađemo rješenje za ovaj problem koji će zadovoljiti sve zainteresirane i zaštitare prirode i ribnjačare i naravno i ribolovna društva, odnosno sportske ribolovce. Jer dok se mi dogovorimo da li je kormoran, odnosno veliki vranac strogo zaštićena vrsta ili nije, da li je on autohton ili alohton, u međuvremenu nam se dešavaju velike štete koje imaju dugoročne i višegodišnje posljedice, a devastacije na takvim manjim otvorenim vodama su izrazito velike. Evo i na kraju bih pozdravio zapravo ovo zakonsko rješenje i ponovit ću ono što sam već rekao, da je svaki napredak na polju lovstva i lovstva kao djelatnosti ima multiplicirajući učinak kako na turizam tako i na gospodarstvo, jer samo lovstvo je zapravo pojam koji je mnogo širi od samoga lova, osobito u ovim našim manjim ruralnim dijelovima gdje je svako radno mjesto više, svaki iznajmljeni ležaj više itekako dobrodošao i dobra stvar. Hvala lijepo.